Osječki košarkaši igraju konstantno dobro i u nastavku sezone, odnosno novoj godini, gdje redaju pobjede. Jedino su u prošlom kolu malo igrali pod slabijim gasom, pa su trijumf protiv ekipe Hermesa morali izboriti nakon produžetaka. Protiv Mladosti bila je to još jedna uvjerljiva partija osječkih bijelih, koji su tako ostali na samom vrhu ljestvice uz Kvarner jedini sa 14 pobjeda i jednim porazom. I te dvije ekipe bit će glavni kandidati za povratak u HT Premier Ligu. Mladi igrači Mladosti u tamnoj opremi su u prvoj četvrtini pružali dobar otpor, gdje je rezultat bio 22-19, no nakon toga nisu više mogli parirati domaćinu. Bijeli su igrali ozbiljno, čvrsto u obrani i ponovno razigrano naprijed, pa je prednost sve više rasla, a najuvjerljivija razlika bila je u trećoj četvrtini. Na kraju konačnih 101-70 bila je očekivana razlika protiv momčadi koja se nalazi u donjem dijelu ljestvice, odnosno na 11. poziciji od 14 ekipa. Najefikasniji igrač ponovno je bio Amerikanac Ashton sa 27 koševa, Kujundžić odmah do njega s 23 poena. Poslije utakmice trener Osječana istaknuo je zabrinutost za ozljede Amerikanca Eštona i Vladovića, ali vjeruje kako će biti spremni za sljedeću utakmicu. U sljedećem susretu brokeri su ponovno domaćini, i to ekipi Kaštele u nedjelju u Gradskom vrtu od 19 sati.